and I feel myself lucky to work with this department. Ja sam jedan od rijetkih kojima je Indologija bila prva studijska grupa. Ali meni to, ono što meni to znači, to je bila neka božanska intervencija. Ono što mi je bilo potrebno za početak rada, zapravo sam naučila na studiju Indologije. Ključna riječ koju bih izdvojila je tolerancija. To je jedan nevjerojatan studij u kojem se susreću i filozofija, i povijest, i znanost o jeziku. Ja sam to odlučila zato da budem Indiana Jones u stvarnom životu. Posao na stranu, upisivanje Indologije mi je definitivno jedna od najboljih odluka u životu. Mogu vam reći da Indologija daje puno više od same diplome. Koliko toga ima, koliko je to zanimljivo. Generalno jedno od najboljih iskustava. Danas sam knjižničar, sutra ko zna, ali za uvijek. Tri godine sam freelancala kao novinarka za indijske publikacije na engleskom iz Indije. Naučila sam doista mnogo toga o filozofiji, o kulturi. Što se ne može dobiti kroz turizam, konzumerizam, new age i slično. Mogu vam samo reći da nećete pogriješiti s upisom Indologije. To. Upišite studij Indologije, nećete požaliti jer jedan ugodan studij na filozofskom fakultetu. If you choose this department, you will feel really happy and you will learn so much.